Večeras su dnevniku donosimo. Zgrada na adresi Hrvatske bratske zajednice 19, još jedna u nizu onih koje će biti obnovljene europskim sufinanciranjem. Većina europskih zemalja, među kojima je i Hrvatska, nije zakonski regulirala maksimalne temperature za rad. Vladimir Živčić, samouki stolar koji uživa u izradi tradicijskih glazbala i radosti muziciranja. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Zgrada na adresi Hrvatske bratske zajednice 19 još je jedna u nizu onih koje će biti obnovljene europskim sufinanciranjem. Više smo doznali od direktorice tvrtke Inkasator, koja je i upravitelj zgrade, od samog predstavnika stanara kao i izvođača radova. Projektom energetske obnove više stambene zgrade na adresi Hrvatske bratske zajednice 19 u Karlovcu bit će provedene građevinske mjere energetske učinkovitosti, koje obuhvaćaju toplinsku izolaciju građevine sukladno tehničkom propisu. Zgrada na Gazi dobila je maksimalnih 60% sufinanciranja od Europske unije, što znači da sredstva iznose 154 tisuće eura od ukupnog troška 255 tisuća eura. Tijekom narednih mjeseci još će nekoliko zgrada krenuti s projektom energetske obnove. Ovdje smo kako bi evo kratko izvijestili o energetskoj obnovi više stambene zgrade Hrvatske bratske zajednice 19, koja je prva od naših 6 zgrada koje su prošle na javnom natječaju za dodjelu bespovratnih sredstava Europske unije za ovu investiciju. Iako su evo možda neke zgrade prije potpisale ugovore nego HBZ 19, oni su predvodnici što se tiče samog izvođenja radova, jer evo takva je bila i dinamika izvođača i mogu evo reći da zaista sami radovi jako dobro napreduju. Sve ostale zgrade će krenuti sa izvođenjem tijekom narednih mjeseci, neke sada evo u kolovozu, onda krećemo dalje rujan, listopad. Sama energetska obnova poboljšat će kvalitetu života stanovnika, ali istovremeno će povećati i vrijednost nekretninama. Osim onog samog financijskog benefita koji su suvlasnici dobili prijavom na javni poziv i naravno uspješnom projektnom dokumentacijom, benefiti koje očekujemo nakon energetske obnove se odnose i na samu kvalitetu njihovog života u samoj zgradi. Naravno, tu je i povećanje vrijednosti nekretnine, ali prije svega tu su i oni zdravstveni uvjeti koji će biti znatno kvalitetniji nego što su bili do sada. Vrijednost ovog projekta je 254 837,19 eura, a bespovratna sredstva koje je zgrada dobila iznose 154 071,28 euro, što znači da je to onih maksimalnih 60% koje je zgrada dobila. Izvođač radova je tvrtka Gipsmont, a više o samoj tehničkoj važnosti ovog projekta rekao nam je Ervin Beljan. U današnje doba vrlo je važno da se ovakvi projekti pokreću, što su moji prethodnici napomenuli iz kojih razloga. Ja ću sad više reći malo sa tehničke strane. Znači, ovdje se izvodi nova toplinska fasada, znači fasadni zidovi će biti izolirani sa stiroporom debljine 14 cm. Također radi se energetska obnova krova, znači osim što se mijenja sama izolacija krova, izvodi se i toplinska izolacija koja do sada uopće nije bilo, te se mijenja kompletno PVC stolarija koja je bila izvedena svega nekoliko stanova privatno, a sada unutar ovog projekta će biti zamijenjena svim stanovima. Provedbom ovih mjera zgrada će prijeći iz energetskog razreda F u energetski razred B i time doprinijeti kvaliteti života i financijskim uštedama vlasnika i korisnika iste. Iako građani u ovo ljetno vrijeme traže načine za bijeg od sunca i visokih temperatura, radnici na otvorenom nemaju izbora nego raditi. Većina europskih zemalja, među kojima je i Hrvatska, nije zakonski regulirala maksimalne temperature za rad, a doskaču li poslodavci tom problemu, zna Petra Tuškan. Ljetne žege ljudima teško padaju, a pogotovo radnicima čiji posao uključuje gradilište. Neke države Europske unije donijele su zakonsku regulativu o fizičkom radu na visokim temperaturama.
Iako u Hrvatskoj nitko ne pokazuje ozbiljnije interes za reguliranje tog segmenta, čini se da su se u praksi uvriježile dobre navike. Pa u većini građevinskih firmi radnici počinju ranije s poslom, završavaju prije, imaju češće pauze i tako dalje. Stipo Ađaga, predsjednik udruženja obrtnika koji sam vodi građevinsku firmu, rekao nam je što misli o tome. Mi onda ne bi radili ovdje 2 mjeseca u našoj državi, ili je prehladno ili je pretoplo. Mi imamo zadnji mjesec dana, ni jedan dan nije bio ispod 32. Mislim, ne možemo, neki se radovi mogu izvoditi, ali neki se mogu raditi dvokratno, neki ne mogu. Tako da će toga biti, naravno, svi oni radnici koji su izloženi takim vanjskim utjecajima i po zimi, i ne znam, sad imate, ne znam, asfaltere koji asfaltiraju gdje je 50 stupnjeva oko njega. To neće nikada, to će se morati raditi. Naravno, oni su plaćeni ljudi, imat će više za svoj benefit, oni će biti plaćeni. Tako da po meni ta direktiva od Europe ne mogu ni oni kad i oni to koriste. I oni to moraju imati. I onaj koji to propisuje, mora i oni imaju takve radove kao što i mi imamo ovdje. Tako da, da po meni bit će toga uvijek, naravno, ali će morat se platiti određenu benefit za takav rad. Građevinski poslovi ovise o lijepom vremenu, tako da je uz već ograničen broj mjeseci u godini kada se ti radovi izvode, ova regulativa bi poslodavcima i radnicima dodatno otežavala. No ono što Ađaga navodi, rad na takvim temperaturama moguće je regulirati jedino na način da se propisno isplati, a ne ukine. Recimo, uzmete jednu Austriju koja, ne znam, oni imaju svoju zimu koja je ono, i oni su to posložili drugačije, gdje imaš ono štemplanje, kako oni to zovu, prijavi se na burzu i burza ti određeni dio plaća, odnosno država, dok si ti, jer ti ne možeš raditi. Kao građevinski radnik ne možeš raditi, ne znam, na minus, ispod minus 5. Ja. Kod nas je ovdje temperatura takva da mi rijetko imamo da je minus 5, a imamo ove ekstremne vrućine. I onda, naravno, država, ako bi to se uvijek, onda bi država morala reagirati na taj način. Ne znam, kišni kao kišni sat i kišni dan ili kako se uvodi, tako bi se na taj način moralo i to regulirati. Tako da, i ako dođe do toga, onda će morati oni s nacionalne razine to prezentirati nama, odnosno svima onima koji su u tome radu. Takav model u Hrvatskoj je dosta neodrživ, usprkos tome što su vrućina i vlaga ponekad vrlo visoke i mogu dovesti do pojave toplinskog udara. Oscilacije u temperaturi su sve češće i ekstremnih vrućina tijekom godine ima sve više. Takav rad bi se trebao valorizirati kao opasan, što on i jest, i ekvivalentno tome platiti. Hrvatska gorska služba spašavanja stanicu u Karlovcu ima već 43 godine. Tereni na koje odlaze uglavnom su podijeljeni po godišnjim dobima. S najviše prijava prednjače jesen i proljeće kada su česte turističke šetnje šumama, ali to ne znači da HGSS ljeti nema posla. Samo u ovih nekoliko dana olujnih nevremena zaprimili su velik broj prijava. U ovoj godini brojimo nekakvih 20 akcija, ako ne uključujemo one koje smo imali za vrijeme poplave i ovo što nam se znači zadnji dana događalo vezalo za nevrijeme. Tada zapravo taj broj akcija ide u puno većem broju. Ali rekli bi da zapravo samo u onom primarnom dijelu kojeg mi radimo je nekakvih 20 akcija na području koje pokriva HGS stanice Karlovac. Pa same zapravo intervencije nam se nekako vežu s godišnja doba. Nekako, ajmo reći, u proljeće ti ljudi kreću izlete raditi gdje zapravo počinju prve korake raditi po prirodi, oni koji su, ajmo reći, nazovemo to sezoncima, jel? I u samom ljetu zapravo taj broj akcija nekako uvijek stagnira. Naravno, jesen je specifična za šumske plodove koje zapravo ljudi beru. Nama je zapravo intencija da kroz našu preventivu, to jest naše preventivne aktivnosti putem društvenih mreža, medija, zapravo smanjujemo svake godine broj akcija ili broj intervencija. Građani su ove subote u popodnevnim satima mogli sudjelovati na besplatnom dermatološkom pregledu na Foginovom kupalištu u Karlovcu. Pregled je organiziran u sklopu inicijative Zaštiti se i uživaj na suncu. Građani su mogli doći s pitanjima za liječnice, specijalistice, dermatologije i venerologije ili samo na svoj besplatni pregled ako su pronašli nove madeže i promjene na koži.
Pa evo, DM već 11. godinu za redom organizira ovakve dermatološke preglede koji su dostupni svim građanima u raznim gradovima diljem Hrvatske. U tih 11 godina pregledali smo više od 13.200 građana i recimo nekakav prosjek po godini pregledanosti je da je čak 10% građana upućeno na nekakve daljnje pretrage. Tako da zapravo mi ovim putem želimo da svi građani osvijeste da je zbilja potrebno brinuti o sebi, o svojoj koži i raditi redovne dermatološke preglede. Mario Jovković, karlovački je psiholog koji je diplomirao prije 6 godina, a kroz smijeh nam je rekao da je psiholog otkad ima prijatelje. Trenutno je zaposlenik Opće bolnice Karlovac. Prije je radio u prosvjeti kao stručni suradnik i kao profesor. Na pitanje zašto je baš psiholog, kaže da je u srednjoj školi iz psihologije dobio jedinicu, a onda je krenuo čitati literaturu izvan obavezne, te je tako zavolio ovo područje. Otkrio nam je s čime se mladi najviše bore kad je u pitanju psiha. Ne bi sad išao toliko daleko da pričamo o dijagnozama, jer nije to baš moj posao, ali možemo reći da, gledajte, znači ako gledamo sad nekakvu statistiku i tako dalje, gledamo, ne znam, mi za posljednje službeno je, da se sjećamo, mislim 2019. da uglavnom prevladavaju poremeće iz anksioznog i depresivnog spektra. I danas je ono posebni izazov na ovisnostima koje su vezane za digitalizaciju. Znači to su ono mobiteli, video igre i tako dalje. Jedan od dobitnika plakete grada Karlovca je i Rotary klub Karlovac. Dio je međunarodnog Rotary pokreta koji ima više od 1 milijun članova, te dio Hrvatskog distrikta koji ima oko 1600. Prvi je put osnovan 1935. a ponovno je pokrenuo svoj rad 1993. Okuplja istaknute pojedince u pojedinim strukama, a ideja njihova kluba je da služe, ali i da se druže. Pa upravo na ovim osnovama Rotary nije neka tajna organizacija. Rotary se i članovi Rotarija se okupljaju prije svega zbog toga da bi služili ciljevima i svojih struka i svoje lokalne zajednice, ali da bi zapravo na taj način pomagali onima kojima to treba. Član Rotarija se postaje na način da svi postojeći članovi kluba prihvaćaju novog kandidata. Dakle, kandidata za članstvo moraju prihvatiti svi članovi u klubu konsenzusno. Ideja je zapravo da u Rotariju imamo ljude iz različitih zanimanja koje se bave različitim aktivnostima, da su oni u tome uspješni i da imaju sustav vrijednosti koji nije usmjeren samo prema osobnim interesima, nego i prema onome što znači nesebično davanje prema vlastitoj struci, ali i nesebično davanje prema vlastitoj lokalnoj zajednici. Vladimir Živčić, samouki je stolar koji uživa u izradi tradicijskih glazbala i radosti muziciranja. Ovaj mladić u najboljim godinama za sebe kaže kako je iz ničega stvorio svašta. Ponekad ga godine živciraju jer, kako kaže, zbog bronhitisa teško pjeva. No zato ga sluh i ruke i dalje služe, baš kao u mladosti. Vladimir Živčić u Draganićanski kraj doselio je iz Cetingrada. Životni put prvo ga je nanio u Njemačku, a zatim u Benzetiće, gdje danas Vlado provodi svoje umirovljeničke dane. No to ne znači da miruje. Neumorni Vlado i dalje se bavi onome što najviše voli. Izrađuje tradicijska glazbala i živi u suživotu s toplinom drveta koje grezbari i obrađuje do savršenstva. U Cetingradu je nabavio prvu seljačku tamburicu, a tada je imao jedva 10 godina. Težak način života natjerao ga je u inozemstvo. Ja kad sam se oženio, tako rekoć nisam imao negdje da imam svoju, tako rekoć, ni sobu. Djeca su dolazila i to sve, ja sam vidio kada je djeca došla, dvoje djece, i roditelji su bili još tu u snagi, pa sam ja odlučio da mi idemo trbuhom za kruhom. I onda sam ja odlučio ići da odemo u Njemačku, ja i žena. Pa smo mislili najmanje 6-7 godina da zaradimo, da bi se prebasili u otale na neko bolje mjesto, da moramo lakše živjeti. U tome je stvar bila. E onda, ali vrijeme se okrenulo, kako god je sve išlo i to drugo. E, mi smo gore djecu ostavili kod roditelja, već su bili malo veći. Ostavili, ja sam otišao, napravili smo papire, tako da smo uspjeli sa nekom Božjom voljom i srećom smo dobili u istom mjestu i ja, i ona je dobila posao.
Ona je dobila u firmi Satova, ja sam dobio u stolari. Vlado i supruga godinama su vrijedno radili i othranili svoju djecu. Nisu to bile lake godine, ali i tada je bilo bolje raditi vani. Rekli bismo da je Vlado otišao trbuhom za kruhom. Vlado je kasnije obolio i radi zdravstvenih problema morao se prijevremeno umiroviti, a supruga je odradila 30 godina u proizvodnji šivaćih mašina. Hrvatsku su oduvijek smatrali domom. Ja sam uvijek imao volju samo ostati u Hrvatskoj. Ja nisam imao neke namjere i da sam imao volju u Njemačkoj živjeti. Ja znam da je to tuđa zemlja i ja ne mogu tu, nekako srce mi nije podnašalo to. A uz to najviše me vukla i ta naša krajina, kraj, običaj. U Bencetićima su im bili roditelji. Izgradili su kuću i Vlado se odmah uključio u rad KUD-a. Prvo glazbalo koje je izradio bile su dvije tamburice koje je izradio za svoje unuke. U drvo je zaljubljen. Kad znaš nešto napraviti, onda uživaš u tome. Onda je uživancija. Ja kad odem u radionu, mislim ovdje u svoju tu gdje radim, pa sam dela te tamburce i to sve. Ja sam uživao u tome, to je moj užitak bio. Jer pazite, sve ono tako kako ja volim sve, ali to mi je, ja samo gledam kad ću je napraviti da vidim kakva će ona biti. To je moja uživancija bila. Brač tambura Prim izrađuje ih i popravlja, a koristi uglavnom drvo javora. U svojem je zanatu pravi majstor. Za izradu Prima treba mu oko 8 radnih dana. Najgore kad dođe na finiš, onda morate izvesti ono sve što treba. Onda poslije kontranja, rećemo ovo kontre što se mi kažemo. Kontre, to su pragovi ovi. Jer to onda treba isto biti majstor za to pometati. Jer to ne mre svako. Ko nema dobar sluh i ko ne zna abecedu, tambure, rećemo i to sve, on to ne mre napraviti. U životu je izradio 20 glazbala, a ona se danas nalaze i puštaju mile zvuke diljem svijeta. Rado ih popravlja, daje savjete, ali rijetko uzima novčanu naknadu. Nije Vlado u tome zbog novca. Vlado je zaljubljenik u glazbu i tradiciju. Pa iako svako vrijeme nosi svoje, čini se kako će Vlado još puno tamburica popraviti i izraditi u miru svoje radionice, mjestu gdje drvo u Vladinim rukama priča posebnu priču. Nikola Tesla Experience Centar pruža mnoge informativne sadržaje, pa tako uz razna predavanja održava i radionice. Ovoga puta je to bila radionica animacije u kojoj su djeca u dobi od 6 do 10 godina mogla naučiti nešto novo, ne samo o animaciji, već i o Teslinom životu. S obzirom da smo vidjeli da u Karlovcu zapravo nedostaje nekih takvih radionica tog tipa, pa smo se odlučili kao mladi iz Karlovca u suradnji sa centrom Tesla organizirati tako nešto novo. Evo danas djeca sudjeluju na radionici Animirana priča. Radi se o aplikaciji na internetu u kojoj oni zapravo sami kreiraju animiranu priču na temu Tesle, odnosno mi smo im zadali određene teme i oni bi trebali osmisliti svoju kratku animaciju. Oazama sreće i mira. Tako bismo mogli opisati dugoreška kupališta. Rijeka Mrežnica svojom bojom, slapovima i čistoćom privlači brojne domaće i strane turiste. Naša ekipa posjetila je kupalište kod restorana Zeleni kut. Što su saznali od lokalnih kupača, saznajte u minutama koje slijede. Dok mnogi ljudi ljeti najviše vole otići na more, kontinentalna Hrvatska također je jedno od glavnih turističkih odredišta i starih i mladih. Posjetili smo Zvečaj i zaputili se prema restoranu Zeleni kut, koji postoji još od davne 1967. godine. Avanturisti, zaljubljenici u prirodu, romantične duše, obitelji s djecom i sportaši, kupalište kod Zelenog kuta smatrao jednim od najljepših na području Karlovačke županije. Kakva je voda? Pošto se mi kupimo cijele godine, voda je sad malo pretopla, ali dobro je. Pa kad se krećete kupati? A prakticiramo kupanje u hladnoj vodi, tako da kupamo se doslovno kroz cijelu godinu. I na Novu godinu? I na Novu godinu i za Božić, kad god, doslovno skoro svaki dan kad uhvatimo vremena. S kojim pićima se volite rashladiti? Voda. Samo voda? Samo voda. Ja pijem samo vodu. Voda i mlijeko. Koje aktivnosti još volite ovdje provoditi? Plivanje i odbojka i to je to. Leo Katiću iz generalskog stola rijeka Mrežnica je nezamjenjiva, a posebice kupalište kod Zelenog kuta.
Dolaziš li često ovdje? Pa svaki vikend visim ovdje, znači ovo nam je svake godine, svako ljeto destinacija. Dakle, ovo je zaista tebi najdraže kupalište? Definitivno, znači u ovom dijelu Hrvatske sigurno. Znači uvijek je ugodna atmosferica, ekipa uvijek ima, igramo odbojku, sofrkavamo se, kupamo se, da znam, gore klopic uvijek dobar, poslije znamo, ne znam, cijeli dan visimo, igramo odbojku, pojedemo nešto na večer i druženje. Veselo odbojkaše pitali smo koja su im još kupališta lijepa u Dugoj Resi, te jesu li zadovoljni kvalitetom i temperaturom rijeke Mrežnice. Pa ima, evo, na primjer u Jungle Baru u Dugoj Resi, isto, malo tu blizu, isto jako je, isto jedno kupalište, imaju bar, odbojku i to. Vesela livada isto jako velika, ono, ima puno prostora, a mi preferiramo ovdje jer smo više tu smo bliže živimo, pa eto. Ja sam, evo, na primjer, jedan od ljudi koji zaroni 2 metra pod vodu i pije vodu kad se popi sva voda, tako da nikad mi ništa nije bilo, evo, nama svima, tako da voda je stvarno ovdje čista i pitka. Pa da, znači šta ja znam, ovdje na gornjem toku, ono, srednji gornji tok uvijek bude ovako lijepo čisto. Znači Mrežnica je po meni najdefinitivno najljepša hrvatska rijeka. Ono što je dobro što vidim, da nisu ni pretjerane gužve ovdje. Pa šta ja znam, znači uvijek ima mjesta staviti ručnik i ono zbuksa se negdje, naći neki svoj mirni kutić, tako da šta ja znam, ima ljudi, ali nikad nije prenapučeno. Pa evo, imate i glazbeni koncert ovdje. Da, da, evo, znači večera će biti neka zafrkancija, druženje i pozvao bih sve ko nije došao definitivno da se odluči za naš zeleni kut. Antonija Puškarić-Stišćak odrasla je uz rijeku Mrežnicu i jednostavno ne može zamisliti život bez nje. Kaže da je u 5. i 6. mjesecu bio manji broj turista nego prošle godine, upravo zbog lošeg vremena. Ali sada se stanje znatno popravilo. Pitali smo ju kakve ju uspomene vežu uz ovo kupalište. Ajoj, to je jako teško opisati. Mislim, doslovno sam rođena na ovom slapu i jako je to zapravo teško riječima opisati. Mislim, znam svaki korak tu i zapravo uvijek kažem ono što moj tata je znao pričati, znači nedavni kap Mrežnice za cijelo more. Mislim da to dovoljno zapravo govori o tome koliko je tu zapravo uspomena, sjećanja, ljubavi i svega uz nas i uz Mrežnicu. Koje se sve aktivnosti ovdje provode? Svašta, znači kod nas konkretno je restorani sa sobama, dolje beach bar sa odbojkom na pjesku, evo kao što vidite, dečki peglaju više manje po cijele dane po terenu, neko dječje igralište, prirodne masaže u samom slapu, najam kanua, onda do dječje igralište, šetnice u samu rijeku i gore uz divljač uz jelene i tako svašta nešto. Bistra Mrežnica mamac je mnogim stranim turistima, a Antonija nam je otkrila tko najčešće posjeti upravo zvečaj. Pa kod nas su najzastupljeniji Britanci i Amerikanci zbog suradnje sa agencijama, ali pored njih tu su svakako pretežito i Njemci, Česi, Poljaci, ali i naši domaći turisti definitivno u velikom broju. Kakva je trenutna temperatura Mrežnice, odgovara li ti? Iskreno se još nisam ni okupala ove godine, evo ni jednom, ali ono, ne zato što ne želim, nego zato što jako mi je teško izdvojiti vremenu uz malu bebu i uz posao, ali ovoga, mislim, meni je temperatura Mrežnice, ako je iznad 20, meni je apsolutno prihvatljivo. Ako ne znate kuda za vikend, nadamo se da smo vam dali dobro rješenje. Bogati smo rijekama i sigurno će vas jedna od njih oduševiti. Mrežnica, Kupa, Dobra ili Korana. Svaka je posebna na svoj način. Čuvajmo ih i budimo zahvalni što postoje. Kako obići Karlovac i njegovu okolicu te vidjeti najbitnija kulturna mjesta u gradu znaju članovi Planinarskog društva Karlovac i Udruga slijepih Uska. U 7 km edukativne staze Seljanova šetnica uključeno je upravo to. U prilogu pogledajte kuda šetnica prolazi i koji su to najbitniji kulturološki dijelovi Karlovca. Prije nekoliko tjedana službeno je otvorena planinarsko-edukativna staza Seljanova šetnica u sklopu Planinarske škole za sve u organizaciji Planinarskog društva Karlovac i Udruge slijepih Uska. Naime, radi se o nastavku dugogodišnje suradnje i partnerstva Udruge slijepih Uska i Sportsko-rekreativnog centra Labrador te počasnog člana udruge Mladena Kuke, predsjednika Planinarskog društva Karlovac, CEIK braće Seljan i osnivača Muzeja planinarstva i ekspedicionizma grada Karlovca. Danas je jedna ovako posebna prigoda koju dosta dugo smo čekali, bili da i službeno otvorimo Seljanovu šetnicu. Nalazimo se ispred kuće braće Seljan, gdje su oni proveli svoje rano djetinjstvo i mladost.
Ova šetnica je upravo i zamišljena da se nekako propagira njihov život na takav jedan način, a sama šetnica je dugačka 7 km i obuhvaća, možemo reći, najljepše dijelove grada Karlovca. Šetnica prolazi, kako kaže Kuka, najljepšim dijelovima Karlovca i okolice. U 7 km staze prolazi se od kuće braće Seljan, pored kuća Dragojle Jarnević i pranje plemenitog Turka. Zatim uz rijeku Kupu do staroga grada Dubovca, te kroz Borlin do Muzeja planinarstva i ekspedicionizma u gradu Karlovcu. Članovi Udruge slijepih Huska vrlo su sretni što su mogli sudjelovati u otvaranju ove staze. Nama je izuzetna čast priključiti se ovom današnjem službenom otvorenju Seljanove šetnice i da postane jedan od brendova grada Karlovca. Mi kao osobe s invaliditetom, a u našem slučaju osobe koje imaju oštećenja vida, ovakav vid rekreacije je izuzetno zahvalan i dobar za našu kvalitetu života. Da smo na svježem zraku, da se krećemo, da se družimo, da sa ljudima izmjenjujemo iskustva, učimo neke nove vještine, a naravno i naši novi koji su se uključili u ovu školu planinarenja. Prema riječima Mladena Kuke, najveći broj sudionika bili su upravo članovi Udruge slijepih Huska, a članovi udruge iznimno su ponosni na svoju članicu Elenu Mrkonju, studenticu koja je, unatoč svojoj potpunoj sljepoći, uz pomoć Darka Nerala i Tomislava Cvitaka prošla cijelu stazu. Članovi udruge i planinarskog društva sve građane pozivaju da se uključe u planinarsku školu za sve. Škola je besplatna i svi su dobrodošli. Promjenjivo uz mjestimične pljuskove i grmljavinu u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu. U noći i ujutro te ponovno navečer lokalno i jače izražene, a moguće je i grmljavinsko nevrijeme. U Dalmaciji najviše sunčanih razdoblja. Puhaće većinom umjeren uz nestabilnost i prolazno i jak jugozapadni vjetar, navečer u okretanju na sjeverni i sjeverozapadni. Duž obale umjereno i jako jugo, ponegdje i olujno, na sjevernom dijelu i jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka na kopnu od 18 do 22, na Jadranu od 23 do 28, najviša dnevna između 27 i 32, u Dalmaciji i do 35 stupnjeva. Zbog veće gustoće prometa već tijekom jutra bit će usporeno prometovanje u smjeru mora, a kasnije i prema unutrašnjosti. U koloni u pokretu vozit će se prema naplati Lučko i smjera Zagrebačke obilaznice i čvorova Zagreb-Zapad i Buzin. Na autocesti A1 na pojedinim dionicama bit će povremenih smetnji i zastoja, osobito u zonama odmorišta, tunela i naplatnih postaja. Pojačan promet i vožnja u koloni očekuje se i na autocestama A2, A4, A3, A6 i A7 u oba smjera, otoku Krku i Krčkom mostu, na većini cesta u priobalju te u trajektnim lukama i pristaništima prema sjeverno i srednje dalmatinskim otocima. Pozivamo vozače da brzinu i način vožnje prilagode uvjetima na cestama i pripaze na sigurnosnu udaljenost između vozila. Na graničnim prijelazima s Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom i Srbijom očekuje se pojačan putnički promet te su tijekom dana moguća duža čekanja, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.